Poštovani gledatelji, pratite još jedno tjedno izdanje pregleda najvažnijih vijesti iz svijeta kripta i blockchaina. Dobrodošli u Cryptoverse. A nakon prošlog petka, koji je kulminirao krahom tržišta i najvećim likvidacijama u povijesti digitalne imovine, teškim nešto manje od 20 milijardi dolara, kripto je, unatoč pokušajima proboja početkom tjedna, produbio gubitke, a Bitcoin je danas u jednom trenu zaronio ispod 104.000 dolara na najnižu razinu u 15 tjedana. Ključna razina koju bikovi trebaju obraniti da ne bi došlo i do dubljeg pada sada jest tih psihološki bitnih 100K. No, raspoloženje na tržištu je depresivno, vlada strah i apatija, što potvrđuje teze onih koji su govorili da bi oporavak mogao biti mukotrpan i da daljnje snažnije povlačenje nikako nije isključeno. Ali su one pozitivne strane, povijesni obrasci, ali i zahuktavanje adopcije kriptovaluta trebali bi značiti da je ova buka prolazna i ne bi trebala zabrinjavati dugoročne ulagače. Naravno, moguće je i da je bull run došao svome kraju. Ali to bi doista bilo veliko iznenađenje, pogotovo imajući na umu da je pred nama novi ciklus rezanja kamata federalnih rezervi, ali da je čelnik Feda Jerome Powell u utorak najavio mogući zaokret američkih monetarnih vlasti prema kvantitativnom popuštanju. Jer to znači poplavu kapitala na svim tržištima, pa tako i na onom digitalne imovine. A mi vam danas između ostaloga donosimo: kripto tržište izgubilo nove stotine milijardi dolara tržišne kapitalizacije usred panike oko američkih regionalnih banaka. Strah se vraća. Kripto indeks pohlepe i straha na najnižoj razini u godinu dana. Zlato nastavlja rušiti rekorde, a povijest kaže da Bitcoin u pravilu s vremenskim pomakom slijedi trend. Donald Trump i obitelj u manje od godinu dana mandata od kripta izvukli milijardu dolara profita. Dejan Rogulja analizira je li kasno za Uptober, a Vedran Mijatović otkriva sve o airdropovima. Gost emisije, osnivač YouTube kanala Kripto Hrvatska, Kristijan Joksimović. Da, stanje na kripto tržištu, blago rečeno, ne izgleda sjajno. A tjedan nije počeo loše. Kriptovalute počeli su se oporavljati već u nedjelju, no u ponedjeljak se BTC odbio od 115.000 dolara, konsolidirao ostatak tjedna da bi danas ipak ponovno zaronio. Prema svemu sudeći, dobar dio krivice za ovaj pad u petak ponovno leži u pozicijama s polugom, mahom onim dugim, dakle trgovaca koji su se agresivno pozicionirali za oporavak tržišta, odnosno rast cijena. Prema analitičkoj platformi CoinGlass, gotovo 1,2 milijarde dolara kriptopozicija izbrisano je u posljednjih 24 sata, pri čemu se gotovo 79% ukupnih likvidacija odnosi upravo na duge pozicije. I tako se ukupna tržišna kapitalizacija kriptovaluta spustila na 3,6 bilijuna dolara, što je najniža razina od 7. mjeseca. Ova najnovija rasprodaja, pa posljedično i likvidacije, mogli bi biti potaknuti bijegom investitora u sigurnost usred rastućeg straha za stabilnost američkog regionalnog bankarskog sektora. Naime, paniku su izazvala izvješća o problemima s kreditnim portfeljima Zions Bank Corporation i Western Alliance-a, što je rezultiralo padom dionica banaka, te se potom prelilo u digitalnu imovinu. Izvješća su pokazala rizične prakse kreditiranja i moguće prijete širenje krize. Zapravo, cijeli slučaj prilično podsjeća na 2023. godinu, kada su se problemi američkih regionalnih banaka odrazili na njihove dionice, nakon čega je snažno počeo padati i kripto. No, kriza je brzo obuzdana i digitalna se imovina instantno oporavila. Vidjet ćemo koliko su banke ovaj puta zastranile, koliki je efekt i veličina problematičnog kreditiranja, no treba biti iskren i reći da je to samo posljednji neposredni faktor pada. Jer iako bi bikovska struktura trebala biti netaknuta, nije da nema pukotina. ETF-ovi i Bitcoina i Ethereuma pokazuju znakove okretanja trenda, povratak odljevima i signaliziraju krhkost tržišta, te će, ako se nastave, vršiti daljnji pritisak na cijene u bliskoj budućnosti. BTC ETF-ovi u četvrtak su tako zabilježili 530 milijuna dolara odljeva, što označava najveći jednodnevni minus od 1.8.
Nadalje, tržištem vlada ekstreman strah i s 22 boda kriptoindeks straha i pohlepe na najnižim razinama u godinu dana. Potom i dalje nema maloprodaje, nema retail investitora. I to unatoč tome što je Bitcoin rušio svoj cjenovni rekord nekoliko puta ove godine. A retail je poznat da ulazi na tržište tijekom razdoblja euforije, obično nakon snažnog rasta ili novih rekordnih vrijednosti. Sukladno tome, interes za pretraživanje pojma Bitcoin na Google na razinama je koje su bliže medvjeđem nego bikovskom tržištu. I dok taj izostanak retaila dijelom možemo objasniti time što neki sada izloženost prema BTC-u i Etheru traže preko ETF-ova, doista je iznenađujuć ovako nizak interes za kripto uopće. Slično tome, aplikacija najveće američke kriptoburze Coinbase-a sada se nalazi na 29. mjestu u američkom App Store-u u kategoriji financija, što je značajan pad u odnosu na 3. mjesto u prvom mjesecu. Ako rangiranje mobilnih aplikacija i Google trendovi mogu poslužiti kao pokazatelji interesa maloprodaje, potražnja je posljednji put dosegla vrhunac u 11. mjesecu 2024. kada je aplikacija Coinbase skočila s 55. na spomenuto 3. mjesto za manje od 30 dana. Istovremeno, aktivnost pretraživanja pojma Bitcoin na Google porasla je na najvišu razinu u više od 2 godine. A partner današnje emisije je Bitpanda, europska broj 1 kriptoburza. Ovo naravno nije financijski savjet, već jednostavno reklama. No Bitpanda je doista odlična platforma za trgovanje, što potvrđuje i podatak o 7 milijuna registriranih korisnika kojima je omogućeno investiranje u više od 600 kriptovaluta i preko 3000 raznih digitalnih imovina. Na Bitpandi također možete ulagati i u dionice, ETF-ove, robu, kriptoindekse i plemenite metale, što ju čini sveobuhvatnom platformom na kojoj s jednim računom investirate u razne proizvode. Za napredne trgovce tu je i Bitpanda Fusion, a od ovog ljeta ta je burza uvela i margin trading s polugom do 10x na sve vodeće kriptovalute. Ono što je svakako bitno napomenuti je da na Bitpandi nema naknada na depozite, baš kao ni na isplate, bilo da koristite Apple Pay, PayPal ili kartice, što je doista rijetkost i omogućuje brzo prenošenje sredstava. Bitpanda je naravno potpuno regulirana u skladu s europskim standardima sigurnosti podataka i pravilima za sprečavanje pranja novca, a sva su sredstva klijenata osigurana u offline novčanicima. Investirati možete početi u svega nekoliko minuta. Sve što trebate napraviti jest registrirati se i kreirati besplatni račun na platformi, potvrditi svoj identitet, položiti sredstva na račun i potom vam je trgovanje dostupno 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu. Za registraciju možete koristiti naš referral link koji se nalazi u opisu ovog videa i Bitpanda će vam olakšati život uz jednokratni promotivni bonus na vašu prvu trgovinu. Kao dio paketa dobrodošlice, Bitpanda vam vraća do 50 eura ako prodate svoju prvu kriptoimovinu s gubitkom unutar 7 dana od registracije. To je, poručuju, njihov način da vam omoguće više samopouzdanja i manje pritiska na početku. Sve u svemu radi se o odličnoj, sigurnoj i jednostavnoj platformi dizajniranoj za investitore svih razina znanja i iskustva. Stoga, zašto ne testirati Bitpandu? Pa što se to dogodilo u tom 11. mjesecu prošle godine? Zašto je interes rastao? Pa dogodio se Donald Trump, odnosno njegova pobjeda na američkim predsjedničkim izborima. A sada, kada se kriptotržište nastoji stabilizirati, boreći se sa neizvjesnostima poput geopolitike i monetarne politike, nasušno nedostaje neki katalizator koji bi digitalnu imovinu vratio prema uzlaznoj putanji. I dok će mnogi reći da će glavni katalizator doći u vidu zaokreta monetarnih vlasti SAD-a, koje se definitivno upravo događa, najveći će faktor rasta ipak, po svemu sudeći, biti Trump sam.
On će sljedeće godine postaviti svog čovjeka na čelo federalnih rezervi, on će vršiti pritisak na Kongres da što brže donosi prokripto legislativu, a na svoju administraciju primjerice da nađe i implementira model kako će SAD kupovati Bitcoin u svoje rezerve. Jer Trump voli kripto, s obzirom da mu kripto donosi ono što pak naprosto obožava. Naravno, američke dolare. Nema tu nikakve strasti prema etosu kripta, nema vjerojatno ni nekog većeg razumijevanja blockchain tehnologije, već jednostavno Donald Trump i njegova obitelj digitalnu imovinu vide kao izvor zarade i to zarade koja bi u 4 godine njegovog mandata mogla nadmašiti onu dosadašnju koju je stvarao čitavog života. I naravno da će onda gurati kripto koji sve više od ideala iz Bitcoinovog white papera pervertira u sredstvo bogaćenja onih koje je Satoshi Nakamoto svojim monetarnim rješenjem želio izazvati. No, da se vratim Trumpu. On je sada postao jedan od najvećih Bitcoin kitova i prema izvješću Forbesa drži $870 milijuna vrijedan BTC. Financial Times pak procjenjuje da je prva obitelj u ovoj godini od kripta ostvarila profit od $1 milijardu. Dakle, nemojmo zaboraviti, sve je to postignuto u manje od godinu dana mandata. I ne treba sumnjati da će se to stjecanje profita ubrzavati. Naime, čelnik federalnih rezervi Jerome Powell u utorak je održao govor u kojem je nagovijestio rezanje kamata radi slabljenja američkog tržišta rada, baš kao i u 9. mjesecu. Powell je također signalizirao da se i dugogodišnji program kvantitativnog pooštravanja možda bliži kraju. Dakle, printanje novca ponovno stiže. Stoga dugoročno doista ne bi trebalo biti bojazni. Pravi vatromet za kripto tek slijedi. Naime, prema dobrom dijelu analitičara, bull run može zaustaviti jedino upravo ono što Fed ne radi. Dakle, rast realnih kamatnih stopa i povratak fiskalnoj disciplini. Ovako će se tržište preplaviti kapitalom, što pogoduje rizičnoj imovini, inflacija će pojesti vrijednost fijata, što će možda opet dovesti do debasement tradinga, odnosno ulaganja u imovinu za koju investitori smatraju da može sačuvati ili čak i povećati bogatstvo. I tu bi Bitcoin trebao profitirati. Doduše, treba biti iskren i reći da BTC ipak tu svoju ulogu pohrane vrijednosti tek mora opravdati. Jer dok se kriptokralj trenutno muči, ono ultimativno sredstvo zaštite, naravno zlato, ponovno je ispisalo novi cjenovni rekord iznad $4.350 po unci, što predstavlja rast viši od 60% samo u ovoj godini. I doista, zlato djeluje nezaustavljivo. S ovom novom cijenom, žuti je metal nadmašio tržišnu kapitalizaciju od $30 bilijuna, što znači da je sam ugrubo 8 puta vrijedniji od kompletnog kriptosektora. I sasvim je sigurno da zlato trenutno potpuno pobjeđuje Bitcoin u onom narativu hedge imovine. Međutim, što se cjenovne izvedbe tiče, ne treba zaboraviti da cijena BTC-a prati zlato s pomakom od 60 do 90 dana, pri čemu vodeći kripto u konačnici u pravilu nadmaši dobicima plemeniti metal. Također, najbolji rezultati Bitcoina u listopadu često dolaze tek u drugoj polovici mjeseca, a potom onda slijedi eksplozivan ostatak 4. kvartala. Prema tome, trenutni je pad najvjerojatnije samo usporio pohod BTC-a na novi all-time high. A stigla ovaj tjedan jedna potencijalno prilično dobra vijest za vodeći kripto. Naime, SAD je podnio tužbu protiv Chen Zia, čelnika kambodžanskog poslovnog konglomerata za kojeg se tvrdi da je bio u središtu međunarodne prijevare. I sada Sjedinjene države traže zapljenu $14 milijardi vrijednog Bitcoina. Ta bi ogromna količina BTC-a mogla biti dodana strateškim rezervama SAD-a, što je pozitivno iz dva aspekta. Kao prvo, ako bude tako, onda je više od novih 127.200 Bitcoina skinuto s tržišta, vjerojatno barem do kraja Trumpovog mandata, a s druge strane opet se aktualizira ta priča o američkim strateškim rezervama BTC-a. Da podsjetim, Donald Trump je u 3. mjesecu potpisao izvršnu uredbu o uspostavljanju strateške rezerve Bitcoina i naredio iznalaženje proračunski neutralnih strategija za kupnju BTC-a. Za sada tog modela nema, ili barem javnost nije obavještena. No, na njemu se radi. A sasvim je izvjesno da će, ako ili kada Washington krene u kupnju Bitcoina, taj potez prvo povući,
pa tek onda objaviti. Jer posljedice po cijenu, naravno pozitivne, bit će ogromne. A s cijenom nešto višom od $105.000 u trenu snimanja ove emisije, Bitcoin je u 10. mjesecu u padu od oko 8,5%. Naravno, altovi su pretrpjeli značajnije korekcije, a toliko željno iščekivana sezona altcoina sada se čini puno dalje, no prije samo nešto malo više od tjedan dana. Također, s obzirom na probuđenu averziju investitora prema riziku, raste dominacija percipirano najsigurnije kripta. Dominacija BTC-a tako je sada na gotovo 60%, što nikako ne ide u korist altcoina. Ali opet, alt sezona obično stigne vrlo munjevito. Tome bi recimo mogao doprinijeti prestanak shutdowna, dakle ponovni početak rada američke vlade, koja je sad već 3. tjedan u blokadi. Naime, također ugašena tamošnja komisija za vrijednosne papire i burzu, ili ti SEC, ovaj mjesec treba donijeti konačne odluke o cijelom nizu mahom alt ETF-ova, što je odluka koja bi mogla djelovati kao katalizator rasta. S druge strane, efekt u početku možda bude ograničen s obzirom na oprez investitora, no u svakom slučaju ETF-ovi će podići vidljivost digitalne imovine generalno. A što se ovotjedne izvedbe vodećih altova tiče, Ethereum je u minusu gotovo 13% i trguje se po $3.759. Iako je Ether u crvenom, baš kao i velika većina kriptovaluta, čini se da s obzirom na adopciju koja se enormno ubrzala, ne bi trebalo biti straha za vodeći alt. Naime, kako je to objavio Bitwise, korporativni segment snažno ulazi u Ethereum. Trenutno korporacije drže oko 4% ukupne ponude Ethera, teške $19 milijardi. I ono što je indikativno je podatak da je 95% te količine kupljeno u prošlom kvartalu. Dakle, ta će se akumulacija samo zahuktavati. Dodatno, 40% ukupne ponude van je optjecaja, mahom zaključano u staking, što također djeluje kao pozitivan faktor za cijenu. BNB je na $1.060 s tjednim minusom od gotovo 16% i to nakon što je u ponedjeljak zapisao svoj novi all-time high od $1.369. XRP je skliznuo čak 19% i ruke mijenja po $2.26. No treba spomenuti vijest koja kaže da izdavatelj XRP-a, Ripple, navodno planira prikupiti $1 milijardu putem tvrtke za akvizicije s posebnom namjenom kako bi gomilala svoj coin. Naime, cilj ovog poteza je stvaranje XRP trezorske kompanije. Sol je u padu 18,4% sa cijenom od $179, a Tron of TRX se trguje po 30 centi uz minus od 8,1%. Top 10 ljestvicu zatvara Doge, koji je izgubio gotovo 27% vrijednosti u tjedan dana i sada drži cijenu od 18 centi. Što se najvećih tjednih dobitnika u top 100 tiče, malo je onih koji su odolijevali općoj korekciji tržišta. No, ipak ih ima, a neki bilježe i prilično nevjerojatne pluseve s obzirom na stanje u kriptu trenutno. To je prije svega Chain Opera AI, koja je prije tjedan dana ušla među 100 najvećih digitalnih imovina po tržišnoj kapitalizaciji, da bi sada sa sedmodnevnim rastom višim od 170% skočila na 42. mjesto. Slijedi Pax Gold, koji naravno prati cijenu zlata, pa potom Tetherovo tokenizirano zlato i Figure Health. Najveći su gubitnici Aptos, PanFun, Story, Aster i Pudgy Penguins. A što loša izvedba Bitcoina, gubitak podrške na oko $108.000 i novo cjenovno dno znači za nastavak bull runa. Je li kasno za Uptober? Samo su neka od pitanja na koja odgovor u svojoj analizi daje Dejan Rogulja s YouTube kanala Kriptoevolucija. Dejane, slušamo te. Pozdrav svima. Dočekao nas je jedan crveni petak. I to ne bilo kakav. Naime, Bitcoin je učinio nešto što već dugo vremena nije napravio, a o tome smo pričali upravo u prošlom našem susretu. Naime, Bitcoin je napravio niže dno u ovom mjesecu nego što je to učinio u prošlom. Što smo rekli da vrlo rijetko čini u godinama bull marketa, odnosno da je velika vjerojatnost da je ono dno koje je postavljeno u rujnu ujedno i dno za do kraja ciklusa. Međutim, sada imamo drugačiju situaciju. Pa idemo vidjeti što to znači za nas i da li nam mijenja
ukupni pogled na ovaj bull market. Kad govorimo o trgovanju i investiranju, govorimo o vjerojatnostima, nikako sigurnostima. I upravo se sada dogodila ona manja vjerojatnost, jer naravno da se i one nekad događaju. Dakle, vrlo rijetka pojava. Budući da smo krenuli sa dnevnim prikazom cijene, onda ćemo i nastaviti u tom tonu. Naime, prvo želim ukazati na ono što Bitcoin potencijalno gubi. A gubi vrlo važnu podršku i to oko 108.000 američkih dolara, koja je bila otpor u 12. mjesecu prošle godine, u 1. mjesecu ove godine, pokazala se kao izuzetno važna cijena, bilo kao otpor, bilo kao podrška tokom proljeća i ljeta ove godine. Onda smo imali još krajem 8. mjeseca još jedno testiranje te cijene, pa još oko te cijene smo imali i prošli mjesec i sada Bitcoin probija tu cijenu. Ono što je jako važno napomenuti, da nije još ta cijena postala otpor, budući da Bitcoin još nije zaključio ovaj dan ispod 108.000 američkih dolara i isto tako može se dogoditi i takozvani fake out, zato uvijek treba gledati kroz dvije svijeće. Prva, ona koja probija određenu ključnu cijenu, bilo kao podršku, bilo kao otpor, i onda ona druga svijeća koja nam to potvrđuje. Dakle, da i ona završi ispod ili iznad određene cijene, ovisi s koje strane gledamo. U ovom slučaju naša konfirmacijska svijeća bi bila kada bi i sutrašnji dan zaključili ispod 108.000 američkih dolara. Isto tako, ono što se trenutno događa jest da imamo i pad ispod 200 SMA. 200 SMA je 200 dnevna prosječna cijena koju smo označili ovom crvenom linijom. I ona se upravo nalazi vrlo blizu tih 108.000 dolara, odnosno ona je na 107.500 cca, što je pokazatelj da će tu biti jedna vrlo jaka bitka. Dakle, još jedna cijena koja nam pokazuje da je tu biti vrlo važna podrška ili otpor. Što ćemo onda mi tu gledati? Najviše ono što ćemo gledati jest reakcija cijene. Dakle, ono što bi svakako bilo dobro, da ako se Bitcoin i kada krene u pokušaj probijanja prema gore, jer ništa ne ide u samo jednom smjeru, da ne dođe do jakog odbijanca prema dolje. Onako laički rečeno, dakle da se ne odbije jako od ove cijene kada ju pokuša probiti opet prema gore. Najbolje ću vam to pokazati ako uključim još jednu prosječnu cijenu koju nije baš da često spominjem, a to je 100-dnevna prosječna cijena, i nju sam uključio samo da bi vam pokazao tu reakciju. Vidite kako je Bitcoin prvo probio kroz nju i onda se odozdola kao da se zabio u nju. I umjesto da ju probije i vrati se iznad tih cijena, on je opet odbijen i vidite kako je ko impulsno još krenuo prema dolje. Dakle, to je nešto što ne želimo da se događa sa 200-dnevnom prosječnom cijenom. No ona ima još jednu implikaciju koju ću vam pokazati sada na tjednom prikazu cijene. Sada gledamo tjedni prikaz cijene gdje svaka ova svijeća predstavlja interval od jednog tjedna. I ovdje želim skrenuti pažnju na sljedeće. Poveznica je sa ovim što smo gledali na dnevnom prikazu. Dakle, svaki put u ovom bulu kada je Bitcoin napustio i zaključio cijenu ispod 200 SMA na dnevnom prikazu, onda je i testirao odozgora 50 SMA. To je 50 SMA, dakle budući da gledamo na tjednom prikazu, onda predstavlja prosjek za razdoblje od 50 tjedana. I kao što vidite, ovo je razdoblje kada je Bitcoin napustio 200 SMA na dnevnom i vidite da ju je testirao. Isto je to učinio i u ljeto prošle godine i tada je isto i testirao 50 SMA.
i vrlo je velika vjerojatnost da će testirati i ovdje. Sada, zašto je ona nama toliko važna? Upravo ono što vjerovatno mnoge zanima, je li bull gotov ili nije gotov. Naravno, svako će imati neku svoju teoriju. Ja još uvijek mislim da nije gotov, da imamo još prostora za rast, ali ono što treba ukazati jest da morate imati jednu točku s kojom ćete reći ok, to više nije to. I u ovom momentu ta točka je po meni 50 SMA. Dakle, nemojte gledati točno u cent, ali ono što je nama važno da mi ostanemo iznad nje, odnosno zaključujemo tjedan, jer sad govorimo o tjednom intervalu, zaključujemo tjedan iznad te cijene. Odnosno, ako i probijemo jedan tjedan, ne smijemo imati konfirmacijsku svijeću, potvrdnu svijeću ispod, o čemu smo govorili upravo malo prije. Dakle, mi želimo da se nama cijena kao da se odbije od 50 SMA. Kao što je to bilo ovdje, kao što je to bilo ovdje, kao što je to bilo ovdje. Dakle, vrlo, vrlo važna. Ujedno, budući da se ona nalazi na nešto iznad 101.000 američkih dolara, vrlo je važno napomenuti da je upravo i blizu psihološki važne cijene od oko 100.000 američkih dolara. Dakle, kada bi Bitcoin pao ispod tih razina, ja mislim da bi nastao opći potop na tržištu. Dakle, to bi onda krenulo još drastično niže i niže. Ali, dobra vijest je da svaki put, jer vratit ćemo se opet na dnevni prikaz, svaki put kada Bitcoin napusti ovih 200 SMA i uspješno naravno odradi testiranje odozgora 50 tjedne prosječne cijene koje smo sada gledali na tjednom prikazu, to budu odlične prilike za kupnju. Kao što možete vidjeti da je bilo i ovdje, kao što možete vidjeti da je bilo i ovdje. Naravno, u skladu sa svojom otvorenošću prema rizicima. Eto, to je što se tiče toga. Dakle, moje stajalište, bull još nije gotov. Svakako ne želimo napustiti 50 SMA. Ono što želimo, testirati ga nešto slično kao što je bilo ovdje, kao što je bilo ovdje i dočekati kraj ovog mjeseca u pozitivnom tonu. Pa kad smo već kod toga, samo kratki osvrt na ono što nas potencijalno još čeka u ovom mjesecu i da li je Uptober postao Downtober. Volio bih s vama još prokomentirati Bitcoin monthly return ili ti Bitcoin povrate. Znam da nije početak mjeseca, ali upravo zato jer smo premašili tu prvu polovicu mjeseca i vidimo da je trenutno negativan. Da li nam to što mijenja na stvari? Moje osobno mišljenje je da ne. Dakle, još uvijek ovaj mjesec stigne biti pozitivan. 10. mjesec je obično prilično volatilan. Prosječni povrat je bio gotovo 26% za Bitcoin u listopadu, što možete vidjeti i ovdje, a nije da se to samo radi o ovim godinama kada je Bitcoin bio relativno malo tržište. I u posljednjih godina Bitcoin je imao izuzetno velike povrate u ovom mjesecu. No, nije samo to u pitanju, budući da je Bitcoin volatilna zvijer, on nekad okrene situaciju u roku od nekoliko dana. Upravo kao što je to učinio i u prošlom mjesecu, gdje smo gotovo do pred sam kraj mjeseca je izgledalo da će Bitcoin završiti negativan, na kraju je ispao pozitivan i to gotovo 5,5%. Dakle, situacija se može vrlo, vrlo brzo promijeniti. Svakako ću pratiti 50 tjednu prosječnu cijenu i ukoliko padnemo ispod nje i zaključimo tjedan ispod nje, onda ću razmisliti o svom stavu i o pozicioniranju. Eto, toliko od mene za danas. Hvala vam na pažnji. Pozdrav!
Hvala ti, Dejane. Znači, optimizam još nije potpuno ispario. Naravno, ako želite vidjeti još ovakvih analiza, Dejana možete pratiti na YouTube kanalu Kriptoevolucija. A na kanalu Moj Kripto možete pak naći cijeli niz tutoriala, how-to videa i sličnog sadržaja iz radionice Vedrana Mijatovića. Danas Vedran otkriva kako funkcioniraju airdropovi, dakle besplatna distribucija tokena koju organiziraju razni blockchain projekti. Pa ako želite saznati zašto uopće postoje airdropovi, gdje pronaći najbolje prilike, kako se prijaviti i koje alate koristiti da povećate šanse za besplatne tokene, eto Vedranovih 10 minuta. Pozdrav! U današnjem videu ću vam govoriti o airdropima. To je nešto što sve zanima i to je jedna specifična pojava za kripto. Što su airdropi, kako nastaju, zašto se uopće to događa i kako možete i sami sudjelovati u nekom od njih. Znači, airdropi su marketinški alat i airdropi su način distribucije tokena. Većina projekata u kriptu u nekom trenutku izbaci svoj token. To je naprosto tako kripto funkcionira i taj token onda ima neki svoj život i dalje onda kotira na burzama, ima neku cijenu i svi to pratimo i tako dalje. Međutim, važno je kako krenuti s tim tokenom i kako taj token uopće distribuirati da bude raširen na najvećem broju ljudi. Znači, cilj je projekata da taj token bude distribuiran potpuno decentralizirano na što veći broj različitih korisnika i njihovih voleta. I sada bi se to postiglo, projekti skupljaju podatke o adresama koje su vršile interakciju s njihovim protokolom prije nego što je izašao token. Na primjer, kod primjera recimo Uniswapa koji je bio jedan od najvećih airdropa uopće, svi korisnici koji su uopće dotaknuli Uniswap, koji su uopće imali interakciju, čija je adresa imala interakciju s Uniswapom, su dobili 400 Uni tokena, što je tada vrijedilo $1200. To nije zanemariva cifra, a neki su imali i po više voleta na koje su dobili onda taj airdrop. Znači Uniswap je rekao, ok, mi smo izbacili naš protokol, stavili smo ga na Twitter, oglasili smo ga na mrežama i dali smo ga ljudima da koriste. I s tim da smo znali da ćemo u nekom trenutku imati token. Nakon par mjeseci korištenja, Uniswap je odlučio i rekao je ok, mi ćemo sad izbaciti token, ali ćemo nagraditi ljude koji su koristili naš Uniswap zato što su oni naši suporteri kad je nama bilo najpotrebnije, oni su nas podržali, oni su nam davali fijeve za to što su radili interakciju s nama i mi ćemo njih sada nagraditi zato što smo na blockchainu se sve naravno vidi, mi smo skupili sve njihove adrese koje su radile interakciju s nama i mi smo sad njih nagradili, oni su jedan dan se probudite i samo nađete na svom walletu da su vam došli ti tokeni. To je napravio Uniswap, govorimo o njemu zato što je on bio jedan od većih do tada, to je bilo 2020. godine. Puno je ljudi, 230.000 adresa mislim da je dobilo token, to nije 220.000 ljudi, to su adrese, neki imaju i po više adresa. Kad smo kod toga da neki imaju više adresa, da bi to izbjegli, da ne bi došlo do toga da neko nepravedno radi sa 100 adresa, a neko samo sa jednom, onda su oni uveli sustav da se zaštite od takvih napada, to se zove Sybil attack, odnosno napad jednog čovjeka sa više adresa. Oni onda imaju nekakve AI alate, imaju nekakve načine da oni utvrde da je više adresa došlo s jednog mjesta i onda takve stvari eliminiraju iz distribucije airdropa. Znači imate points-based airdrope, retroaktivne airdrope, holder airdrope, community airdrope i testnet airdrope. Ima ih još vjerojatno različite, ali ovo su nekakvi glavni koji se javljaju. Points-based su kad vama protokol najavi, kaže mi imamo naš neki protokol i vi ćete interakcijom s našim protokolom osvajati bodove. Ti bodovi će kasnije biti pretvoreni u tokene kod airdropa. Znači vi već unaprijed znate da vam se tu isplati onda nešto raditi, međutim ako vi znate onda znaju i svi, pa je tu tamo je velika gužva i onda obično tamo se borite sa velikima i puno ima ljudi i nekako su vam manje šanse. Onda imate retroaktivni airdrop, to je kao ovaj Uniswap koji sam vam malo pričao, to je da vi radite interakciju, niko nije nikad obećao da će biti airdrop, nikad nisu rekli da će biti, čak su možda neki izrijekom rekli i da neće biti. Međutim, u nekom trenutku oni kažu ok, bit će, mi smo snimili sve ljude koji su do sada radili interakciju, tako da niko nije mogao svjesno ići manipulirati nešto, jer kao nije se znalo da će biti airdropa i svima njima koji su unazad radili interakciju, mi ćemo to, sve smo to izvadili van te adrese i mi ćemo njima poslati. Onda imate airdrope koji su za holdere,
To su airdropi namijenjeni adresama koje drže neki token. Ako ste držali taj token ili ako ste držali NFT. Na primjer, Bored Ape Yacht Club, to je jedan od poznatijih NFT-ova. Ako ste držali neki od njihovih NFT-a u trenutku kad su oni snimili stanje, vi ste dobili na vašu adresu Ape token i to u vrijednosti par $1000, nije zanemariva vrijednost. Spomenuo sam riječ snapshot. Snapshot znači snimka stanja na blockchainu u nekom trenutku. Kad protokol ili aplikacija, kad oni odluče, ljudi koji to vode, kad oni odluče ok, napravit ćemo snapshot danas, to znači da su na današnji dan u toliko sati snimili stanje i rekli su ok, na današnji dan, u vrijeme snapshota, ko je držao tokene ili NFT-ove na svojoj adresi, dobit će airdrop. Oni svi koji su možda držali 5 minuta nakon toga ili koji su držali, ne znam, davno prije pa su prestali držati, a nisu u vrijeme snapshota držali, oni nažalost neće dobiti. To je neki način da oni kažu da bude nekako fair za sve i oni to odrede. To je što se tiče ovog holder airdropa, onda imamo community i odnosno engagement airdrop. Svi ti protokoli imaju nekakav community, to se događa da li na Telegramu ili u Discordu ili u nekim grupama i sad ljudi koji su tamo aktivni, koji možda i nešto glasaju ili koji daju neke prijedloge ili su općenito aktivni u njihovim grupama i protokoli žele te ljude nagraditi pa onda i njih uključe u airdrope, pa onda imate airdrope koji su ili samo za takve ljude ili i njih ubace u onu grupu ljudi koji smiju ostvariti airdrop, pa onda može biti više, može biti ako ste bili aktivni u community, plus ako ste radili interakciju s našim ovim, plus ako ste stakali naš token tamo i tamo. Sve te mogu biti kriteriji, može biti jedan od njih, a može biti kombinacija raznih kriterija. Evo recimo Optimism i Arbitrum su koristili takvu vrstu airdropa. Onda imamo i za testnete, znači to su nagrade za one koji sudjeluju u testiranju mreže prije nego što se izlista. Evo, Aptos i Sui su bili takvi, mislim da je tu sve jasno. Oni izbace testnet, znači to je testna mreža gdje sad mi svi testiramo, ne kažu vjerojatno da će biti airdrop, možda kažu, ali najčešće ne kažu i vi sad testirate zato što ste vidjeli da je to neki novi protokol, zanima vas, nadate se da će biti airdrop, iskoristite to, odnosno radite interakciju s njim i vaša adresa postane tamo na white listi za airdrop i vi dobijete airdrop. Airdropi mogu biti od 2 centa do više desetaka $1000. Evo recimo trenutno je ono što je aktualno danas od airdropa i o čemu se priča, to je da je znači, direktor Metamaska, najvećeg walleta koje koriste milioni ljudi, rekao najavili su da će izbaciti svoj token. Znači mi sad svi nagađamo da će svi koji su radili interakciju s Metamaskom da će dobiti token. Međutim, Metamask ima više slojeva te interakcije. Možete naprosto samo imati novčanik i ok, možda ćete biti na listi za token. Međutim, kad ima tako puno korisnika, onda će oni možda staviti neke kriterije pa će reći ok, morali ste koristiti i bridge unutar našeg Metamaska, pa ste morali koristiti i neki swap, pa ste morali koristiti i neke dodatne funkcije koje će vam onda unutar tog airdropa donijeti neke više bodove ili će vas svrstati u neku višu kategoriju. To se sve još ne zna, to se sve sad nagađa, oni to obično objave nakon airdropa pa kažu ovo su bili kriteriji po kojima smo mi radili. To rade zato da izbjegnu manipulacije, da vi ne bi sad svjesno išli to raditi, nego eto, vi to kao koristite i naravno nakon toga budete nagrađeni. Postoje stranice koje vam govore o tim airdropima i gdje se to sve izlista, recimo jedna od njih je Airdrop Planet, pa onda tu možete gledati koji su aktualni airdropi, klikom na neki od njih možete vidjeti šta točno trebate raditi, to se sve naravno nagađa, nije to sve sigurno, ali to je stranica koja vas upućuje da postoje neki airdropi koji su trenutno aktualni i da šta morate raditi da bi se kvalificirali za taj airdrop. Isto tako postoji stranica EarnDrop, znači isto tako možete ovdje čak i ubaciti svoju adresu i pogledati da li vam je adresa za neki airdrop i pogledati koje su airdrope već do sad dobivali. Oni imaju tu i neki plaćeni dio, ali ne morate, možete ga koristiti kao besplatnu varijantu. Od velikih airdropa svakako treba spomenuti OpenSea. Kao što znamo, OpenSea je jedna od većih marketplace za NFT-ove. Oni su najavili još početkom godine airdrop, međutim evo još nije bio, ne znamo kad će biti snapshot, možda je ovih dana.
Njega možete farmati tako da, naravno da radite, da izlistate NFT-ove, da kupite NFT-ove, prodate, to je nekakva njihova osnovna funkcija, ali imaju tu i tokene, tako da ako se spojite sa svojim novčanikom, vi ćete moći pojedini token kod njih i swapati, pa bi bilo dobro onda da i tu funkciju, ako već radite, ako želite airdrop, možda ne bi bilo loše da i to probate. I drugi veliki airdrop je od Base-a. Base je L2, znači to je sidechain, odnosno L2 rješenje za ubrzanje i skaliranje Ethereuma i jako je popularan i puno se toga događa. Oni su također najavili, prvo su godinama govorili da neće imati airdrop, da neće imati token, međutim evo sad su rekli da razmatraju svoj token, što znači da će biti airdrop, to je gotovo sigurno. I njega bi isto bilo dobro proći, znači odete na Base mrežu, kad ste na Metamasku prebacite se na Base mrežu i zapravo koristite sve velike aplikacije koje su na Base-u. Mislim da su to, ne znam, Aerodrom, Uniswap na Base-u, velike DeFi aplikacije i veliki protokoli. Što više toga koristiti, provući, ne znam, neku cifru, nešto tokena, USDT-a, stejkat, vratiti, izaći, probati zapravo sve funkcije. To su neki veliki koji nas čekaju do kraja godine ili možda početkom druge godine, ali ima ih, kažem, jako puno. Na ovim tu objavama moći ćete vidjeti, evo tu sam našao nekakve 2 objave koje izlistava ono što dolazi u airdropima i koji su aktualni, znači ne samo ovi veliki nego i manji, tako isto i ovdje na ovoj Coinpediji. Za svaki od njih vam piše koja je kategorija, kad bi trebalo biti, sve neke bitne stvari. A sada kada je Vedrano objasnio kako do besplatnih tokena, na redu je gost emisije. Danas mi u studiju Kriptoversa zadovoljstvo pozdraviti Kristijana Joksimovića, osnivača jednog od vodećih regionalnih YouTube kanala posvećenih digitalnoj imovini, koji se zove Kripto Hrvatska. Kristijane, dobrodošli u studio. Hvala na pozivu i pozdrav svim gledalcima. Evo, da otvorimo razgovor s čim drugim nego sa prošlotjednim crnim petkom za kripto. Dakle, dogodio se taj strmoglav pad kriptovaluta, količina likvidacija odsluženo nešto manje od 20 milijardi dolara, namašuje čak i oni iz FTX-a i Terra Luna slomova. Realno je svota vjerojatno i veća, pitanje koliko su burze prijavljivale. Pa što se to zapravo dogodilo? Tako je, da, imali smo taj najveći pad koji je 9 puta veći od onog prijašnjeg, najmanje 9 puta. Jer, kao što je rečeno, pitanje jesu li burze bile iskrene kad su davale podatke, pogotovo centralizirane burze. Znamo da se na Hyperliquidu desio najveći, onda je bio Bybit pa Binance. Pitanje jesu li te centralizirane burze prijavile točne podatke, neki idu toliko daleko da govore da je čak bilo i 60 milijardi dolara. Ne znam, ali sve je moguće. Uglavnom, desilo se to da je petak, 50 minuta nakon zatvaranja američke burze, Donald Trump objavio vijest koju je objavio, dakle o tarifama ponovo, a znamo da su upravo petak na večer i nedjelja na večer dani kada je najmanja likvidnost općenito na burzama, što automatski znači i najlakša pomicanja tržišta. Tako da vidjeli smo svakakve, dakle ima sad i nekih, zna se da su sigurno tu bili neki insajderi koji su od tog dobro profitirali. Vidio sam jučer vijest da je otvoren prvi kripto wallet 30 minuta prije njegove objave koji je obavio taj trade. Šta se to sve događalo, sigurno nije samo jedan razlog, to je uvijek skup tih likvidacija, uvijek je to skup više razloga u isto vrijeme najčešće, ali svakako da je ta njegova objava potpomogla tome. Drago mi je da si se dotaknuo svih tih spekulacija, ali ima tu i onih, obradit ćemo naravno i Trumpa, ali ima ona, recimo, koja je uloga tu Wintermuta, dakle, jednog od najvećih market makera, koja je uloga Binance-a? Pa da, neki govore, ako na X-u napišete samo Binance scam ili tako Binance prevara, ako tražite sad na X-u na tu temu, možete vidjeti svašta. Oni su čak i fond izdali od, čini mi se, $400 milijuna za pomoć onima koji su, ajmo reći, ako su ih oni oštetili, jer znamo da u tim trenucima čak nije bio pristup tradanju na Binance-u. Bio je pristup tradanju, ali nije radio 100%, ali su likvidacije prolazile bez problema. Nije bio normalan pristup da kakav birač je trebao biti. I sad oni dali to, oni iz grižnja savjesti su ovo napravili da i oni znaju da su krivi, pa sad taj novi fond rade za, kažem, spekulacije, mogu biti svakakve, ne znam šta se dešava iza zavjesa točno, samo možemo nagađati, ali to je, uostalom, kratkoročno to je izazvalo paniku, sigurno, takve likvidacije. To ono, naravno, ako god je gledao portfelj u tim trenucima, pogotovo ako je neko većinom u altcoinima, to se doslovno raspadalo.
Ali stvar je u tome što ima to i pozitivnih nekih strana na način da se oni najrizičniji igrači na tržištu upravo brišu u takvim trenucima. Ispiranje poluga, baš tih najrizičnijih igrača i postavljaju se neki možda dobri temelji za daljnji rast. Je li moguće da je neki veliki igrač krahirao? Tu se isto čak govorili o Wintermutu, oni to opovrgavaju. Je li moguće da je neki veliki igrač krahirao? Mislim, nemamo nikakvu potvrdu, ali sjeti se FTX-a. Nismo imali nikakvu potvrdu da je FTX insolventan dok nije CZ izašao sa svojim tweetovima i lavina je krenula. Tako je, moguće naravno, kažem sad. Šta točno se desilo možemo samo nagađati, ali moguće da je jedan veliki igrač, skupina velikih igrača da je to organizirala, nije uopće nemoguće. Spomenuo si ovo sa Trumpom. Vrlo, vrlo indikativan trenutak kada Trump izlazi sa tom izjavom da će nametnuti 100% carine Kini, dakle nekih 30 do 50 minuta nakon što su se burze zatvorile, kao što si rekao. Je li to slučajno, je li to namjerno, što misliš? Pa, ja bih rekao da nije slučajno. Dakle, to nije prvi put da on takve neke stvari radi. Od kad je on došao, prva stvar, ja mislim da je on dobra stvar za kripto općenito. Dakle, nikad nismo imali... Net pozitiv. Da, ima dakle stvar. Ali nikad nismo, činjenice da nikad nismo imali predsjednika američkog koji je tako nastrojen pro kripto, isto kao i vladu općenito koju on sastavlja. Tako da, što se tiče tih nekih stvari, od kad je on došao na vlast, stvarno, pogotovo u SAD-u je došlo do ozbiljnih pozitivnih pomaka za cijelu industriju. Međutim, način na koji on pregovara sa tim carinama, to se čisto vidi da je to biznis način. On dolazi iz biznis svijeta, on je deal maker i način na koji on pregovara, to nije čak ni svojstveno političarima najčešće, jer oni više idu umjereno. Kada se čak i prijete ili nešto pokušavaju pregovarati, on ide doslovno iz krajnosti u krajnost. Dakle, nema nešto između, on ide ili skroz visoko ili skroz nisko. Tako da, kažem, nepredvidiv je, a upravo ta njegova nepredvidivost najviše i košta te leverage tradere, jer oni mogu, čak i super iskusan trader, može imati savršen setup, može točno znati šta će napraviti, može odlično postaviti stop loss, točno zna gdje mu je take profit. Ali, evo, izađe Trump, 50 minuta nakon zatvaranja burze, kripto burza naravno radi za to vrijeme. Upravo to, drago mi da to objašnjavaš, zato što svi onda u panici prodaju ono što mogu prodati, to je jedino kripto. Tako je. I on uništi na taj način i dobrog tradera. I ja osobno na kanalu, od kad imam kanal, ali ne samo na kanalu, nego i živo ljudima govorim da bježe od leverage što dalje mogu. Da dugoročno imate veće šanse za biti profitabilan u automat klubovima i u kladionici nego na leverage tradingu, a znamo koliko ljudi su dugoročno profitabilni u kladionici. Tako da. Ovaj trader kojeg si spomenuo, zanimljiv, koji je otvorio račun 30 minuta prije objave, vrlo je vjerojatno, ili moguće imao nekakve insajderske informacije. Pa postoji li taj neki uži krug trgovaca, što misliš, postoji li taj neki uži krug trgovaca koji dobija povlaštene informacije iz same vlade, Bijele kuće? Sigurno da postoji, jer to postoji na puno manjim razinama. Tako da čak i na hrvatskom tržištu dionica, ja sam siguran da neko ko zna glavne ljude u boardu firme neke, ako dobije na vrijeme informacije, oni će to koristiti. Tako da, pogotovo onda na višem nivou, ljudska psihologija funkcionira isto. Tako da, ako god imate informacije, sigurno da će ih iskoristiti. Tako da li je to etično, to je drugo pitanje, ali ja sam siguran da to postoji na svim nivoima. Govorio si kako je Trump čvrsto prokripto predsjednik, što je naravno pozitivno za sve digitalne imovine, ali postoje tu naravno te etičke dileme, znači govorimo o meme coinima, govorimo o Liberty Financialu, o njegovom stable coinu. Koliko je to problematično za kripto u dugom roku i kako gledaš uopće na te njegove poteze? Pa ovako, naravno nisam bio fan toga što je lansirao svoj meme coin. Mislim da je to dosta neozbiljna stvar od američkog predsjednika da tako nešto ide raditi. Ali dugoročno, sad da li pričamo dugoročno o kriptu općenitom ili dugoročno o Bitcoinu, za Bitcoin dugoročno to nema nikakve veze što on radi. To je, dakle, kratkoročno može biti svega. Za kripto kao industriju tu možeš biti svašta. To je relativno još uvijek jako novo, blockchain tehnologija je jako nova. To je više, dakle, neki, ajmo reći, biznis. Blockchain je više biznis, Bitcoin je više store of value, Bitcoin je više sigurnost. Šta će od tih svih sektora, bilo da je to DeFi, bilo da sa stablecoinima nešto krene, AI integracija na blockchain, NFT-evi,
od tih svih sektora nešto će negdje uspjeti, nešto će imati primjenu u stvarnom svijetu, to je sigurno, neke stvari već imaju. Ali teško je reći, dakle, šta će točno od svega toga biti. No, što misliš o tim njegovim potezima? Mislim, evo sad je Forbes izašao sa vijesti da je Trump jedan od najvećih Bitcoin kriptova sa 870 milijuna vrijednim Bitcoinom, a Financial Times je dan kasnije izašao sa vijesti da je obitelj Trump u prvoj godini mandata, koja by the way još nije ni prošla, zaradila neki profitić od $1 milijardu. Pa da, pa on definitivno koristi svoju poziciju da svoju obitelj i uzak krug ljudi učini što je bogatiji mogućima. Vidimo da mu je najmlađi sin, neki dan sam vidio, da li preko $100 milijuna, da je već u profitu od tradanja. Sad, zašto? Da li to zato jer je to sin Trumpa ili zato jer on ima vještine na financijskom tržištu? Mislim da većina može prosuditi koji je razlog. Pa moguće da je dečko genijalan, ali i dobro dođe koja je informacija iz bijele kuće. Sasvim moguće. Ok, ajmo malo na tržište. Dakle, pad u petak je bio oštar, značajan, ne znam, jesi vidio, neke atom je otišao na 0. Da, 0.0001, ja mislim da je Vik bio. Nevjerojatno, ono, potpuno suludo. No, što vidiš da će se dalje događati sa tržištem? Konsolidacija, još dublja korekcija ili oporavak, možda čak i onaj V-rast, ne? Pa meni osobno, dakle ovako, mogu to gledati sa traderske strane, znam neke podatke, mogu gledati kako ja to osobno gledam, a to je samo dugoročno i uopće se dakle ne opterećujem šta se dešava u narednim mjesecima, čak i u narednih godinu dana. Dobro, nema dugoročno, tu smo svi sigurni, ili barem bi trebali većina nas biti sigurni da ide samo na bolje. No, reci mi u tom kratkom i srednjem roku. Pa ovako, znači, sad su već ti famozni 4-godišnji ciklusi. Dakle, to kroz povijest možemo vidjeti da imamo, ako stavimo recimo na TradingView Bitcoin i ako stavimo godišnje svijeće, vidimo da imamo kroz povijest 3 zelene svijeće i onda uslijedi 1 crvena svijeća. To znači da imamo 3 godine gdje je zatvaranje više nego početno otvaranje, dakle 3 godine rasta koje onda obično slijedi s 1 godinom pada, to je sa bear marketom. Trenutno smo u toj 3. svijeći zelenoj, trenutno smo ta 3. godina, dakle godina prije tog potencijalnog bear marketa ako se nalazimo, plus nalazimo se u 4. kvartalu, u zadnjem tromjesečju koje je do sada označavalo i vrhove ciklusa. Da li će se to ovoga puta isto ponoviti? Sa traderske strane vjerujem da da. Dakle, vjerujem da su vjerojatnosti veće da hoće nego da neće. Jednom će se i desiti taj super ciklus gdje će se to i izgubiti, gdje će se dakle to prenijeti u 5. i u 6. godinu prije većih padova, to je sigurno. Kada ne znam, ali za sada je bolje sa traderskog aspekta poštivati što se događalo u povijesti i na taj se način ponašati ako se misli na taj način ponašati. Što se tiče vrha ciklusa, tu imamo mogućnost da je već i bio, koliko god je to možda nepopularna mogućnost. Jer već smo ušli u 10. mjesec, već smo ušli u taj 4. kvartal, Bitcoin je bio na nešto iznad $126,000, tako da sad je pao. Osobno mislim da nije. Osobno mislim da ima još, ako se držimo te teorije, za završni push do kraja godine za još jedan. Dakle, novi all time high. Međutim, ono što bi me zabrinulo, dakle, sa traderske strane što bi me zabrinulo, ovako me uopće ne bi zabrinulo, znači s mojim najvećim dijelom portfelja u kojem Bitcoin držim, je to da imamo 2 tjedna zatvaranja ispod 50-tjednog pomičnog prosjeka. Dakle, to je indikator, vrlo lako ga se nađe na TradingView, 50 week moving average. Ta linija je do sada u povijesti označavala, trenutno je to na cijeni od oko $101,000. Trenutno je ta linija u povijesti označavala veliki suport i kada bi se 2 tjedna sa svijećama zatvorilo ispod te linije, to je svaki puta do sad u povijesti označavalo bear market. Ko gleda sa traderske strane, on može razmišljati na sljedeći način. Ok, Bitcoin je trenutno na $113,000-114,000. Ako ovo padne ispod te $101,000, pomirit ću se s nekih 10% gubitkom, tu ću zatvoriti svoju poziciju i čekat ću dok se barem pola godine ili koliko već, dok se ne vidi idući obrasci što će se dešavati tokom tog bear marketa. Tako da, u biti, dakle, imamo tu mogućnost, ali opet... Ipak ne ginješ onome da slijedi još jedan zadnji put? Mislim da da, što je i dakle, jer postoji, većina ljudi želi tu altcoin sezonu. Ukoliko se one dogodi, neće ni biti altcoin sezona u ovom ciklusu, što bi bilo zapravo jako loše kako za većinu ljudi koji drže te altcoine cijelo vrijeme, iako sam ja govorio da je puno bolje držati Bitcoin cijelo ovo vrijeme i još uvijek mislim da je trenutno u ovoj situaciji bolje držati Bitcoin nego altcoine. Trenutno, dakle danas. Sve ja to znam.
ali niko od njih ne želi gubiti novac. S obzirom na to da imamo dvije mogućnosti, ili je već bio all time high i slijedi nam bear market, ili još uvijek nije bio all time high i Bitcoin mora postaviti novi all time high. Situacija je takva da ako još uvijek nije bio all time high i Bitcoin mora postaviti novi all time high, on će voditi tržište sve do, dakle likvidnost će ići u njega, njegova dominacija će rasti sve dok se ne desi taj novi all time high i po mogućnosti sa nekim dnevnim svjećama se zatvori iznad. Dakle, da nemamo samo neko čišćenje vika, ko što smo imali prije, nego da se to baš zadrži i da krene neki pravi bull. To bi onda automatski značilo da Ethereum ide iznad $5.000 i da se zadrži na toj razini, plus QE, koji, znači ako sjede kamatne, kada bi se svi ti faktori uspjeli spojiti u pravo vrijeme, onda mislim da bi mogli imati pravu altcoin sezonu. Ukoliko ne, vjerovatno neće biti, nažalost, ništa od toga. Ok, Kristijane, puno ti hvala na ovim analizama i na gostovanju. Hvala na pozivu. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Bilo bi ovo sve za ovaj tjedan. Vidimo se za 7 dana na istom mjestu u isto vrijeme. Do tada nas možete pratiti na našim drugim kanalima, prvenstveno na našoj stranici, web stranici cryptoverse.hr, ali i na YouTube-u na kojem objavljujemo i dnevne kripto izvještaje. Lijep pozdrav od ekipe Cryptoversa.